Obraćanje građanima i biračima u Istočnom Sarajevu posebna je čast i odgovornost, jer je ovdje začeta i stvorena Republika Srpska, a Sarajevo je najveći srpski grad stradalnik, izjavio je na predizbornoj tribini u Istočnom Sarajevu predsjednik SDS-a Mladen Bosić. Kada slušam prvog predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića kako brani Republiku Srpsku ovih dana i kad se sjetim kroz šta je sve prošao ovaj srpski narod, da bi mi danas bili ovdje. I onda, kad sam danas išao prema Predeviću i prošao pored onoga što oni zovu krst na Zlatištu, braćo Srbi, naši stradalnici su zaslužili ovo moje otvore. Moramo poštovati i slaviti našu prošlost, ali moramo graditi budućnost za bolji život naše djece, poručuju iz SDS-a. I naš plan je jasan i jednostavan. Dovesti nove ljude u političku prošlost, poslati ne samo Milorada Dodika, nego i Špirića i Novića i one koji su ovdje zasjeli godinama, umjesto da su pustili ta svoja mjesta pametnim mlađim ljudima, pa i ljudima prije svega ovdje, srpskog Sarajeva, koji žive ovdje. Srpska demokratska stranka ovog trenutka ima zadatak ponovno, 2014. godine, da ujedini srpski narod, da se ujedinimo i da krenemo u razvoj Republike Srpske, da otvaramo nova radna mjesta, da ne zatvaramo fabrike, da pomognemo onima koji su ugroženi, da pomislimo na one koji nemaju. Koje je za promjene. Mi smo dio tog miliona i mi predstavljamo taj milion ljudi, ali taj milion ljudi ne želi da se desi da bude sjaši Kurta, da uzjaše Munta i mi to znamo. Nedavno je sa ovog istog mjesta aktuelni predsjednik Republike Srpske, nadam se po posljednji put, ponizio funkciju koju obavlja. To što je on poručio radnicima Raupa je neizmjerna sramota. On želi podijeljeno društvo u kome nema reda, ustava, prava i zakona, već ima samo zakona sile i njegove samovolje. On želi od nas da puzimo pred njim, da mu služimo, da sve što zaradimo damo njemu i njegovim ljudima iz okoline i da kasnije prosimo od njega isti taj novac koji smo povjerili Republici Srpskoj. E pa gospodine Dodik i svi vi oko njega morate da znate, Republika Srpska nije nastajala da bi bila bilo čija prčija, Republika Srpska je nastala da bi bila država srpskog naroda. Nema straha, ne bojimo ga se. Kostrina ide po novinama i priča kako smo mi probosanska politika. Pa ne znam samo kako ga nije stigla. Ja vodim probosansku politiku jer ljudi ovdje koji sam mi trajnije dosio 92. godine. Jel to dosio? A on sve to hoće raditi. I on meni da kaže kako mi vodimo probosansku politiku. Sram ga isti bilo. Ako može voditi probosansku politiku i zastupati lista ova koju ja predvodim, Milovan Bjelica, Sonja Karadžić, Marinko Božović i ostali. Nismo stavili, nismo savjeli kičmu niti smo se prodali za šaku dolara. Kandidati SDS-a pozvali su sve birače da 12. oktobra izađu na izbore, jer samo svojim glasom za SDS i Savez za promjene mogu Republici Srpskoj donijeti bolji život za sve ljude.